svima ljudi, veki ovdje Viglate, novi vlog. Snimamo jednu epizodu unutra, snimam novi stalak. Znači tamo gdje inače živim, ima sam neki stalak čudan i je ovo novi stalak. Novi stalak za mobitel kad snimam nešto, eto, najčudnije. Šta možete vidjet. Ne mi se kupovat, kupit ću kasnije neki stalak za mobitel ili tako nešto da mogu snimat facecam. Da tad imamo ovo, uživamo sa aluminijem i ljepilom. Obavezno sljedeće godine dođite na vodničku feštu Vodice. Nešto najbolje. Započet ćemo, znači nije kava, kapućino, započet ćemo ovaj vlog sa jednim pudingom s kokosom. Vodička fešta. Evo još manje od minutu. Sam ti primam, ne znaš namjeru, sa sam